Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u emisiju posvećenu velikim ljudima. U ozračju velikog tjedna pozdravljamo vas iz Paštrićeve biblioteke koja je otvorena početkom stoljeća i kao takva predstavlja kulturno dobro. Progovorit ćemo naravno o najvećem kršćanskom blagdanu Uskrsu s našim današnjim gostom, profesorom doktorom znanosti Don Mladenom Parlovom, koji je dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu. U ozračju ovog vremena kojem itekako odgovaraju Krančevićevi stihovi prošetala se povijest u sramotničkoj halji, što od neba smo bliži, to smo nebu dalji. Na neki način ćemo progovoriti o smislu vjere u današnjem modernom vremenu. Na samom početku, kao što je to običaj u našim emisijama, uvodni prilog. Susreli smo se, ti obješen na križ, ja obješen o život. I danas riječi pjesnika Silvija Strahimira Krančevića zapisana u vijencu 1896. zvuče poražavajuće za ono što nazivamo civilizacijom, ljudstvom. Na Golgoti je umro, a za kog je izdano? Je li pala žrtva ova ili kasno ili rano? Na Golgoti je umro i svijet za to znade, ali od te žrtve davne još ploda ne imade. A krv je tekla mnoga i srce tu je stalo, što nikad nije više onako zakucalo. I vijekovi su prošli, daleki, strašni, crni. Osušila se krvca i suha još se skrbni. Prošetala se povijest u sramotničkoj halji i što smo nebu bliži, sve od neba smo dalji. A Golgota je pusta i vjetrić tamo tajni, tek cvili, Eloi, Eloi, lama azaftani. Svaki čovjek poslije života ostavi za sebe onoliku sjenu kolika mu je za života svjetlost dopirala iz duše. Kad čovjek bez potrebe učini dobro djelo, Bog pogleda dolje, nasmije se i kaže: samo zbog ovog trenutka vrijedilo je stvoriti svijet. Čak i u vremenima koja rađaju očaj i nemir, možda i najviše u njima, usred mržnje pronađuh u sebi nepobjedivu ljubav. Usred suza pronađuh u sebi nepobjediv osmih. Usred kaosa pronađuh u sebi nepobjediv mir. Shvatio sam usred svega da u meni usred zime živi nepobjedivo ljeto i to me čini sretnim. Bez obzira koliko me svijet pritiskao, u meni, usred mene, nešto je bolje i jače što se svijetu odupire. Poštovani gledatelji, kao što smo naveli na samom početku emisije, pozdravljamo vas iz Paštrićeve knjižnice koja je otvorena još 1706. godine. U ozračju velikog tjedna naš gost je dekan Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu, profesor doktor znanosti Don Mladen Parlov, kojem želim dobrodošlicu, odnosno još bolje vas našli. Dobar dan. Hvala vam lijepa za poziv da sudjelujem u vašoj emisiji. Lijep pozdrav vama i svim gledateljima vaše emisije. U ozračju smo velikog tjedna. Nekada mi se čini, odnosno bolje pitati, je li čovjek uopće svjestan misterija križa? Križ je neuklonjiva dimenzija kršćanskog življenja. Bez križa mi ne možemo razumjeti niti život Isusa Krista, niti kršćanski život. Križ nije uvijek ugodan, ali u biti ono što nedostaje danas mnogim kršćanima je upravo to neživljenje vlastitog života u dimenziji križa. Primjerice, Sveti Pavao na dva mjesta u poslanici Galačanima i Prvoj Korinčanima kaže da među kršćanima kojima piše svoje poslanice da ništa drugo nije znao doli Krista i to raspetoga. I da je to jedina njegova slava, jedina čast, jedina stvarnost kojom se on želi hvaliti, to je križ gospodina Isusa Krista. I gospodin Isus, kad poziva nas da budemo njegove učenice, da pođemo za njim, kao jedan od uvjeta tog hoda za njim je upravo uzimanje vlastitog križa. Križ po sebi je sve ono negativno, neugodno što nam se može dogoditi u životu, bilo da je uzrokovano od drugih ljudi, bilo da je uzrokovano evo, iz situacije svijeta u kojem živi, bilo možda mojim samim ponašanjem. Sve to može imati, sve to može biti svedeno pod navodnike križa. No vrlo je važno kako prihvatiti tu situaciju. Zato mi volimo duhovnice reći, križ bez Krista postaje jako težak, postaje gotovo prokletstvo koje lomi čovjeka, mrvi čovjeka. A kad tu situaciju neugode
nelagode koja može biti bolest, može biti neka nesreća, može biti evo, stotine svojih lica i oblika imati, kad je proživljena s Isusom Kristom, ona postaje neki način evo, izvor novog blagoslova, postaje nešto što me preobražava, jer tu situaciju proživljam s gospodinom Isusom, koji je s druge strane rekao da nam neće dati križ koji ne možemo nositi, što više da će on biti s nama zajedno u nošenju naših životnih križeva. Imamo li mi u tom vidu povjerenja u tu Božju providnost? I tu se dotičemo i tog pitanja na koje ste djelomično odgovorili, pitanja smisla ljudske žrtve. To je vrlo osobno pitanje. Vjernici bi trebali u svijetu vjere znati jednu veliku vjersku istinu, a to je prvo da se u našem životu ništa ne događa ako to Bog ne želi ili ne dopušta. Ništa. Jer Bog je, dakle, suvereni protagonista i autor cijele ljudske povijesti i cijelog svemira od stvaranja do konca svijeta. Njegova je zadnja. Svojom providnošću, svojom stvarateljskom moću on je stvorio svijet, a svojom providnošću on taj isti svijet uzdržava. I uzdržava u životu čitavo čovječanstvo, ali svakog čovjeka ponaosob. Dakle, njegov providonosno vodstvo koje je puno ljubavi, puno milosrđe prema nama, tako želi bi pristup našeg života, da mi, u našim životima, da mi rastemo u toj njegovoj milosrednoj ljubavi, da sazrijemo kao osobe i kao vjernice, recimo tako, biti u konačnici kao njegova djeca. Kako mi često puta smo nemarni za tu Božju ljubav, Božju milosrednu ljubav, često puta Bog pripušta neke neugode, što mi nazivamo križeve, da nas sebi vrati, da nas malo dozove pameti. I druga istina koja je povezana sa prvom jest da onima koji Boga ljube, Bog sve na dobro okreće. Dakle, što se god događa u mom životu, ili je to Bog htio, ili je to dopustio. Ali u jednom drugom slučaju, ako ja pozivam Boga u svoj život, ako se podlaže njegove svetoj volji, ta situacija će biti okrenuta moje dobro. To tvrdi sveti Pavlo na dva mjesta. To Bog govori preko svetog Pavla. Vjeruj u mene, sve će biti dobro. Koliko je danas teško živjeti i shvatiti zapravo toliku Božju ljubav, da je dao svog sina razapeti na križ. Da, na ispitu je naša vjera. Nekako, što smo više uronjeni, rekao bih, u Božji svijet, što više molimo, što se više podlažemo Božjim zapovjedima, što više nastavimo vršiti volju Božju, ove stvari nam postaju jasnije. Jasan mi je Boži na umome životu, da me Bog iz ljubavi poziva u život, da želi sa mnom podijeliti svoj božanski život, to je u biti život vječni, ona velika nada naših života. I u svjetlu toga postaje mi također u vjeri vrlo jasno da je manje u biti važno koliko ću živjeti, a puno je važnije kako ću živjeti. Puno je važnije da moj život bude u skladu sa Božim naumom u mome životu, a to je, nije drugo u biti nego vršenje njegove svete volje, koja je ponajprije izražena njegovim pozitivnim zapovjedima, od 10 Božih zapovjedi. Dakle, podlaga sebe volji Božijoj. No, s druge strane, život nosi nas vjernike, pa i mene kao svećenika, evo, svojim nekakvim valovima, svojim putovima, svojim stazama, a na tim stazama nismo uvijek bliski dragom Bogu. On je blizak nama, ali nismo mi bliski njemu. U smislu da radimo svoje životne izbore, svoje životne odluke, koji često puta nisu baš obasjani Božim svjetlom. I onda se dogodi da nekako, evo, zalutamo. Onda se kaže, Bog me je ostavio. Ne, Bog ne može ostaviti nikoga. Dakle, ovdje je na ispitu, rekao bih, vjera, koliko vjerujem da je Bog zaista u mom životu, da Bog zaista ima svoju nježnu ljubav prema nebi, ja, prema meni, prema svakom čovjeku, ima jedan predivan plan za svakog čovjeka. Evo, to je na ispitu, rekao bih, vjera. Onaj ko vjeruje, ko moli, bit ćemo sve jasniji Boži nam u njegovu životu, ko zanemari molitvu, ko zanemari ovaj životno važni, osobni odnos gospodinom Bogom, ta će puno toga vrlo brzo dovesti pod znak pitanja. Pretpostavljam da u tom vidu Bog nikad ne ostavlja vrata zatvorena da je na čovjeku da ih otvori. Pa ne može. On se u svome sinu neopozivo stavio na stranu čovjeka. Kaže Pavao, kad razmatra o Božjoj ljubavi i Kristovoj patnji, on kaže, dok još bijasmo grešnici, poslan sa Rimljanima, Bog iskaza svoju ljubav prema nama ovako, preda sina svoga za nas. Dakle, Kristov križ nam otkriva dubine Božje ljubavi prema čovjeku. Bog se, dakle, u Kristu, svome sinu, neopozivo stavio na stranu čovjeka. On ne može zatvoriti svog očinskog srca nama. Mi, nažalost, udaljujemo od njega, ali kad mi god okrenemo se prema njemu, njegove se ruke već pružene da nas primi u svoj zagrljaj. Mi smo njegova radost. On se nama raduje. A njegova radost se osobito očituje u sakramentu pomirenja i pokore, kad poput izgubljene djece padamo u zagrljaj onog milosrdnog oca iz Kristova i prispodobe u milosrđu, i tada mi smo praktički uzrok Božje radosti.
A te putove prema očevom srcu otvori naš gospodin Isus, koji za sebe reče da je jedini put, jedina istina i život, jedini put kojim se dolazi u Otcu nebeskome, nema drugog puta. Tu dolazimo do one kategorije grijeha. Zadnje dvije godine neprestano smo govorili o virusu koji je bio oko nas, no virus grijeha je puno opasniji virus i sve prisutan je od kako je čovjeka i vijeka. Da. Pa istinsko, kad govorimo o zlu koje može pogoditi čovjeka, mi teolozi to dijelimo na materijalno zlo i duhovno zlo. Materijalno zlo, recimo primjerice neka nesreća, neka bolest, ona je neugoda za čovjeka, možda on je puno boli, puno razočarenja, puno negativnih emocija u život čovjeka, ali ona nije posebno istinsko zlo. Istinsko zlo je jedino duhovno zlo, a to je grijeh. Jedino pravo zlo, zašto? Jer me grijeh dijeli od gospodina Boga koji je izvor moga života i koji je izvor svjetla koji me obasjava, a onda i radosti i mira i svega onoga za čim žudi moje srce. Jedino je Bog istinski izvor toga. Mi imamo iskustva, ako malo o tim iskustvama razmišljamo, kako imamo puno lijepih projekata u životu, puno dobrih planova, pa ne znam, završiti školu, završiti fakultet, oženiti se, podigni obitelj, podigni djecu, to je sve lijepo. Ali na kraju svih tih projekata ostajemo opet prazni. Imamo iskustvo da nismo ispunjeni. Možda postoje trenuci kad mi je srce, evo, kad srce kipti od radosti, kao, ne znam, kad ste se vjenčali, dobili prvo dijete, postigli diplomu, ne znam što, ali opet nakon toga, opet, tražim još. Dakle, srce žudi za jednom puninom koju ništa zemaljsko ne može ispuniti. Ništa. Ne može dati tu puninu. To jedino može gospodin Bog i to je iskustvo svih velikih teologa, velikih mistika. Augustin je to prekrasno rekao, ja vam, ajde recimo, duhovni aksiom, kao za sebe si nas stvorio Bože i nemirno je srce naše dok ne počine u tebi. Dakle, jedino Bog može biti ona istinsko zasićenje ljudske čežnje. Koliko je čovjeku teško susresti se i sa Bogom i sa samim sobom, posebno u ovom svijetu u kojem živimo, koji je, htjeli mi to ili ne, okrenut materijalnom. S druge strane, liberalizam je na velikoj snazi, trivializacija stvari. Na neki način se čini da je sve dozvoljeno, da se sve može i da ni za što ne snosimo odgovornost. Pa živimo u svijetu koji je zaboravio Boga, nažalost. Ne samo da je zaboravio Boga, nego u svijetu koji je već od prosvjetiteljstva, dakle od sredine 17. stoljeća, pa dalje sa marksizmom, komunizmom, kao pokretačkom, marksizmom pokretačkom samog komunizma, onda sa filozofijom nihilizma, koja je proglasila smrt Boga, čovjek je nekako dospio u jedno mentalno stanje u kojem smatra kako je za istinsko samoostvarenje čovjeka potrebno ukloniti Boga s pozornice povijesti. I dobro, okej. To se dogodilo u 20. stoljeću. Maknut je Bog. Fašizam, komunizam, nacizam su makli Boga. Što se dogodilo? Nacizam je ostao negdje 47 milijuna žrtava iza sebe. Komunizam ostaje oko 110 milijuna žrtava iza sebe. Dakle, kad se makne Boga s pozornice povijesti, s pozornice ljudskih događanja, ljudskih odnosa, tada se stvara pakao za čovjeka. Tada čovjek, ljudi žele provesti svoje ideologije, a sve one su htjele graditi bolji svijet, ali se taj povijest bolji svijet pokazao kao iluzija, kao pakao za drugoga, pakao za čovjeka. Jedino je gospodin Bog onaj temeljni jamac i temeljna jamstvo poštivanja, dakle, ljudskog dostojanstva. Jedino je u njemu moguće na istinskim odnosima graditi humanije društvo, jedan bolji svijet. Bez Boga uvijek ćemo iznova zapasti u blato svoje slabosti, u blato svoje, u kaljužu svojih grijeha i svojih nesavršenosti. Jedino Bog može biti istinski temelj, pravi temelj na kojem se može graditi doista humani, doista bolji svijet. Evo, spomenuli ste brojne ideologije koje su tijekom 20. stoljeća odnijele svoje žrtve. Što je s diktaturom relativizma, kako bi Benedikt XVI je nazvao? Bojim se da je tu žrtve teže imenovati, da, s obzirom da ne znamo s koje strane vjetar puše. Pa ona je u biti jedna istinska diktatura prema kojoj ne postoji objektivna istina. Svatko ima svoj dio istine i svači dio istine valja poštivati. I ta diktatura u biti, ona praktički miče također Boga kao istinu izvan nas. I ta istina izvan nas se nama dariva. Mi ne možemo posjedovati istinu, možemo je prihvatiti, možemo se od istini prepustiti. Za nas kršćana ta istina ima ime. Ona ima ime Isus Krist, sin Boga živoga, koji je u punini vremena, kaže Pavao, postao jedan od nas, da nam donese, da nam objavi istinu o Bogu, ali istinu o čovjeku. On je pravi Bog koji je postao pravi čovjekom i on je
ostvarenje onog što mi nazivamo savršeni čovjek, ostvarenje čovještva. Ako tu istinu o čovjeku uklonimo, ostajemo u parcijali, upravo to traži ova suvremena diktatura relativizma, koja nam ostavlja, praktički ostavlja velike nesigurnosti u ljudskim srcima, jer naš duh, on žudi za dvoje. Naš um žudi za spoznavom istine i naša volja, naše srce žudi za dobrotom. Jedno i drugo mi kršćani smatramo, nalazimo gospodinu Bogu koji je najveća od svih istina i najveća od svih dobrota. A to imamo Isusu Kristu. I to maknuti iz obzira ljudskog života značilo je praktički ljude, ljudska srca ostaviti bez ciljeva. Ostaviti praću u praznom prostoru gdje se onda mučimo, tragamo za čim tragamo. Za samima sobom nikad sebe nećemo do kraja otkriti osim u Bogu. Dolazimo do onog egzistencijalističkog pesimizma, što bi rekli. Koliko su danas aktualni oni Krančevićevi stihovi u svjetlu ovih aktualnih događaja? Prošetala se povijest u sramotničkoj halji, što smo nebu bliži, to od neba smo dalje. Istina je, čovjek s jedne strane, o tome praktički u Svetom pismu je gotovo sve zapisano, čak je recimo jedan starozavjetni autor, zovemo ga, dakle, propovjednik, knjiga propovjednikova, kaže ništa novo pod suncem. Evo, dakle, s jedne strane duboka čežnja u ljudskim srcima da se uspne, da nadiđe sam sebe, da osvoji nebo, a s druge strane, što više to pokušava, to dublje se srozava. Gradnja kule babilonske je zoran primjer toga o čemu govorimo. Graditelj kule babilonske htjeli su svojim naporima osvojiti nebo. Gore, kaže Sveti pisac, Bog im se naruga, im da i pobrkao jezike. Jer se to osvajanje neba se htjelo dogoditi putem nasilja, putem iskorištavanja drugih. A to vodi uvijek u ponor za čovjeka, ponor za društvo. Nebo možemo osvojiti jedno da ga, tako što ga primamo. To se događa osobi Isusa Krista, silaskom Duha Svetoga na pedesetnicu, nebo se spušta među nas i nebo postaje praktički stvarnost u naših srdaca. Nebo je tu, kaže gospodin Isus, kraljestvo Božje među vama. Nebo valja primiti, ne možemo ga osvojiti, ne možemo ga zaraditi, ne možemo ga izgraditi, možemo ga samo primiti kao dar od onog koji nas silno ljubi i sve je umijeće u duhovnom životu, sa govorim kao duhovnik, veliko je umijeće znati primati i ono što je primljeno znati darovati, s drugima podijeliti. U tome je tajna duhovnog života. A u biti, to kaže iskustvo, sve najveće stvari u životu primamo. Od dara života, dara sunca koje me grije, dara zraka koji gudišem, dara ljubavi koja mi se dogodi u životu. Kaže, rezimo izgodan riječ, kaže fall in love, pao je u ljubav. Ljubav se dogodila. Dakle, sve ono najvrijednije je darovano u životu. Nekad naša ljudska logika to teško razumije, jer mi to radimo onako recipročno. Koliko sam dao, toliko bi trebao dobiti. Mi uvijek imamo onu vagu nekakvu u ruci. Je, a to je praktički, Latini su dali to geslo dout des, dam da daš. Jeli? Dakle, gospodin Isus obrće tu logiku trgovine među ljudskim odnosima, gledanja na svoj interes. On kaže, nemoj tako, nego više ćeš, u tebi je zahtjev za ostvarenjem, ali ostvarenjem nećeš sebe ostvariti, rekao bi da, tako što se uzdižeš iznad sebe. To je ljudski put. Nego što ideš ispod sebe, što ideš u poniznost, što ideš u ljubav, što se staviš na raspolaganje drugima. U onoj mjeri koju sebe staviš na raspolaganje drugima, u činu ljubav, u činu služenja, toliko sebe ostvario. A to je put o koji je on prošao. Put služenja, put poniženja. I to nama pokazuje jedino na ovim osnovama. Ali imate li to iskustvo kao majka u obitelji? Što radite? Nego služite. Ali niste manje žena, niste manje osoba ostvarena jer služite svoje djece, svoje mužu. Nego što više ispunjeniji ste kad služite. Radosniji ste. Vaše srce je šire, veće. Samo to treba promijeniti na druge ljude. Tu dolazimo do one teme zahvalnosti. Krenuli smo sa žrtvom, sa poniznošću, no dolazimo do teme zahvalnosti. Nekada se trebamo sjetiti i biti zahvalni za svaku žrtvu. Zanimljivo, to ste lijepo spomenuli. Grčka riječ za zahvalnost je euharistija. A za nas kršćane euharistija je najveća od svih darova. To je sakrament Kristova tijela, Kristove krvi. Krist, kad ide u žrtvu iz koje će se roditi euharistija, on sebe prikazuje kao žrtvu zahvalnicu, žrtvu pomirnicu. On svojim životom želi Boga proslaviti. Zahvalan Bogu za ono što je, što mu je darovano i za poslanje koje će obaviti da Boga proslavi, a nas da s Bogom pomiri. Dakle, za nas je Kristova žrtva ujedno zahvala, zahvalnica. Na tom tragu velika je tajna tako vlastiti život shvatiti. I za ono što mi je darovano, znati
uzdarjem uzvratiti najprije dragom Bogu, jednim čestitim, dobrim, svetim životom, a onda sebe stavljajući na raspolaganje braći i sestrama, na taj život, na taj način naš život postaje euharistijski, postaje euharistija, znači postaje žrtva, postaje hrana za druge ljude, a to je veliko, to je nešto najljepše. Evo, pripremajući se za ovaj najveći kršćanski blagdan Uskrs, brojni su se nečega odricali, nešto su darovali, više su molili, odradili nekakvu pokoru, isčašće se ispovijedali, sve su to nekakvi putovi kojima se čovjek priprema. No koliko je bitno ukrotiti neku vlastitu duhovnu oholost u tom vidu? Pa dobro ste spomenuli sve ovo što ste nabrojili, i postovi, i molitve, i milostinja, to su samo sredstva. One nisu cilj duhovnog života. Cilj duhovnog života je podlaganje sebe Gospodinu Bogu. Dakle, Gospodin reče za sebe, Gospodin se kaže za sebe da je njegova hrana vršiti volju njegov Oca koji je na nebesima. A nama kaže da je mjera naše blizine s njime, mjera naše bliskosti s njim, upravo vršenje volje nebeskog Oca. Dakle, dragi Bog, samo je otvara se nam ovako zanimljiva tema, reći da nama nije baš lako spoznati volju Božju, jer u našoj nutrini Bog nije negdje s druge strane mjeseca. Bog mi je dakle objavio najprije svoj pozitivni zakon, izražen u 10 Božjih zapovijedi, ja znam koja je njegova volja. A ne samo to, on djeluje u mome srcu. I u mom srcu nadahnjuje me na svakodnevne životne izbore koji bi trebali biti u skladu s onim što on od mene očekuje i s njegovim planom o mome životu. E, tu je malo viši problem. Zašto? Zato što sam ja dozvolio ili dozvoljavam da u mom srcu odzvanja tisuće drugih glasova. Glasova ovoga svijeta, glasova karijere, glasova posla, glasova obitelj, glasova prijatelja, a Boži glas je najtiši. A Duh Sveti koji mi je darovan, on djeluje redovito na dva načina. Bilo stotina načina, redovito na dva. Prvi, ono osvjetljava moj um da mogu spoznati ono što Bog od mene očekuje, volju Božiju, istodobno jača moju volju da mogu to spoznati, to izvršiti. Da se mogu potpuno, evo neki način, da mogu živjeti kao drugi Krist, kao dijete Božije. No problem je što sam ja slab, što sam zemljan, što u meni, malo pa rekoh, progovara puno drugih poticaja, puno drugih glasova. I onda se dogodi da ne primijetim poticaje Duha Svetoga, nego odgovaram ovim drugim glasovima. I tu dobro dođu ova sredstva. Postim, da sebe malo disciplinira. Određen se televizije, određen se preobilja informacija, da može ona možda glavna, ona koja govori o istini, velikim slovom, da može prodjeti i zasvjetliti u mome srcu. Dijelim svoje obilje milostinju, dijelim s drugima, da shvatim kako sve što jesam imam, da primam Gospodina Boga. Pavao kaže genijalno, što imaš da nisi primio? Sve ti je darovano. Pa podijeli to s drugima. Zato ova sredstva, u biti, ona su samo pomoć za ono najvažnije, a to je da Bog na neki način bude okosnica moga života, da zasvijetli kao istinski život mog života i da iz tog obilja života znam s drugima dijeliti to što mi je darovano. Onda pretpostavljam da u tom vidu bitno u tišini stati pod križ, biti svjestan i zahvalan svega onoga što nam je dano, i to prije svega u tišini. Danas nam je tišina potrebna kao kruh nasušni. Prošla sam prije, čini se, godinu, dvije dana izjavu jednog psihijatra hrvatskoga kako je za mentalno zdravlje suvremenog čovjeka potrebno da minimalno 2 sata dnevno provede u tišini. Minimalno. Mi smo toliko izloženi buci. A buka je, kažu duhovni autori, oni koji su imali viđanja pakla, da je u paklu nesnosna buka, a u raju da je rajska glazba. Buka i glazba su različite. Buka izaziva mentalnu anarhiju, ona potiče mentalnu anarhiju. Dok glazba, harmonija, ona potiče harmoniju. Glazba je harmonija, ona je harmonijski ustrojena, zato lijepo zvuči. Dakle, nama je potrebno, i jedino u biti, to ste lijepo rekli, u podnožju Kristova križa, mi tek tu možemo istinski sebe spoznati, s jedne strane sebe, da sam grešan čovjek, da sam slab čovjek. Jer pogled na Kristov križ mi kaže ovo, kaže Petar drugoj poslanici, on grijehe naše ponese na drvo, da mi umirivši grijesima pravednosti živimo. Drugim riječima, Krist svojom ljubavlju može me osloboditi od mojih slabosti, od mojih utega koji me dijele od drugih, koji me okreću protiv drugih. Krist mi daje slobodu, ali moram gledati njegov križ, moram prihvatiti plodove njegove otkupiteljske ljubavi, evo da njegova ljubav na neki način bude jača od mojih tama, da bude svjetla od mojih tama, jača od onih utega egoizma koji me uvijek vuku nizbrdo, uvijek dole. Zato je jako važno dolaziti bilo u duhu, kako kažete u tišini, bilo fizički pred Kristov križ i razmatrati Kristov križ. To je silno važno. Recimo naš Marko Marulić kaže,
on počinje recimo i svoju instituciju, s evanđelistar, kaže nema ništa korisnije u životu nego razmišlja o mukama našega spasitelja. I preznete ono što je on prezreo na križ, a poželjete što je on poželjao. A poželjete vršiti volju očevu. Nekada ljudi u tim našim temama često znaju reći ono čuveno Eli, Eli, lama zavtani, Bože moj, zašto si me ostavio? Kako ljudima vratiti nadu, vratiti vjeru? Upravo pod križem. Promatrajući Kristov križ, promatrajući njegov žrtvu na križu, osjetio taj uzvik. Reći će bibličari, Krist je tu citirao početne riječi 21. psalma koje završava jednim pouzdanjem molitvom Gospodinu Bogu. Da, može biti, istina je. Ali on je doista u tom trenutku proživio Bogu napuštenost. Proživio je tamnu noć. Zbog čega? To je jednostavno objasniti. On grijehe naše ponese na drvo. Bog i grijeh ne idu zajedno. Krist uzima na sebe grijeh svijeta, ili bolje reći grijehe svijeta. A što je grijeh? Otuđenje. Grijeh je tama. Grijeh je odbačenost od Gospodina Boga. Pavao će biti tu genijalan. Pavao će reći u Galaćanima 3.30 da je svog sina Bog proklestvom učinio. Jer kaže proklet svaki koji visi na križ, na drvetu. Drugim riječima, Krist uzima na sebe grijeh svijeta i u tom stanju mističnom grijeh ga odvaja od Gospodina Boga. I kad on viče Eloje, Eloje, laba sabachtani, Bože moj, zašto si me ostavio, to je doista krik Bogu napuštenosti. Ali zašto on to čini? Čini solidarnosti prema nama koji grijeh odvaja Gospodina Boga da bi svojim podlaganjem Ocu Nebeskome, Otac će odgovoriti njegovim uskrsnućem od mrtvih, slomio tu moć tame i zla koje me dijeli od Gospodina Boga, da nikad više niko ne bi trebao doći u stanje da kaže Bože moj, zašto si me ostavio? Jer Bog ne može ostaviti čovjeka. U Bogu napuštenosti Božijeg sina, Bog je iskazao, evo, dokle je kadar biti na strani čovjeka. Mel Gibson je to genijalno prikazao. Jer patnja sina na križu nije samo patnja sina, ona je patnja i oca. A kaže poslanica Hebrejima, u vječnom duhu prikaza sebe. Tu je trojstvo uključeno, Otac, Sin, Duh Sveti. Ako je sin Bogu napušten i otac je ostao bez sina, i to je očeva patnja. I Mel Gibson je prekrasno prikazao u trenutku kad Krist umire na križu, Kristova glava pada na rame, u tom trenutku kamera okreće se i jedna suza kane iz Božijeg oka u obliku kaplje kiše pade, Bog plače na sudbinom sudu jer je ostao bez sina. Na mističan način. I to svjedoči, evo, Bog ne može napustiti čovjeka. Jer se u svome sinu stavio radikalno do kraja na stranu čovjeka. Zato niko od nas nikada ne bi smio reći Bože moj, zašto si me ostavio? Bog ne može ostaviti. On je uvijek tu, samo čovjek nije. Nismo mi, da. Dom Mladene, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Za kraj, sretan i blagoslovljen Uskrs. Hvala vam za poziv da budem dio vaše emisije i vama i vašim gledateljima sretan, blagoslovljen Uskrs. Poštovani gledatelji, mi ćemo u nastavku pogledati presjek tjedna. U zgradi nadbiskupije monsignor Marin Barišić poslao je ovogodišnju uskrsnu poruku. Draga braće i sestre, žalost i tjeskoba, patnje i stradanja ljudi našega vremena duboko nas pogađaju i sve nas zabrinjavaju. Živimo u svijetu straha, nesigurnosti, loših vijesti, nasilja, agresije, rata, razaranja, progona, smrti. Ratuje se ne samo dalekometnim ubojitim oružjem, već je na djelu i medijsko ratovanje. Okružuju nas i bombardiraju tolike loše i lažne vijesti. Doista, ovakva događanja u 21. stoljeću nismo ni u snu mogli zamisliti. Nakon prošlog stoljeća obilježena tolikim ratovima. Nadali smo se posve novim i humanijim vremenima. Ima li ovaj naš svijet mogućnost izlaska iz tragičnih i tjeskobnih situacija straha i smrti? Postoji li ipak neki razlog radosti i nade za život i budućnost ljudske obitelji? U svom obraćanju vjernicima povodom ulaska u Veliki tjedan, nadbiskup je također istaknuo: draga braćo i sestre, svi mi građani zemlje
zahvaćeni smo virusom zloga dijabolusa, koji nas dijeli u nama samima, te nas udaljuje od Boga i bližnjega. Često smo slabi u izboru između dobra i zla. Slobodu vidimo više kao slobodu od, nego kao slobodu za. Ljubav nam prelazi u mržnju. Bližnji postaje neprijatelj. Solidarnost, sebičnost. Odgovornost, ravnodušnost. Opće dobro, vlastiti interes. Služenje, vladanje. Radosna vijest Božje kraljestva u našim Galilejama poziva nas na obraćenje. Obraćenje je jedna osobna borba i često dugotrajan proces. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovotjednoj emisiji. Mi se vidimo za 7 dana na istom mjestu i isto vrijeme. Do tada veseli i zdravi bili, ma gdje bili.